ustajemo pred tobom. Dobro nam došao najveći sine arapskog roda i domovine. Dobro nam došao, zari plemiću, Hašimoviću, Kurejševiću, koji će slave dići na noge i spasit rodstva narode mnoge. Dobro nam došao, prosvjetitelju, zagovorniče i spasitelju. Suri Izrafil, kada zapuše, uteče naše, uzdaše duše. Ti nesretniku, blažit ćeš muke, ti griješniku, pružat ćeš ruke. Srbi!